svijet više nikad neće biti isti. Cijeli planet se odnedavno budi s ovom mišlju. Svaki dan je korak u nepoznato. Svi su se ukočili od straha i iščekivanja. Pod tim promjenama podrazumijevamo ekonomsku i geopolitičku preraspodjelu područja utjecaja. Ali što se od nas krije iza paravana vidljivih događaja? Činjenica je da posljednji rat čovječanstva traje već duže vrijeme. Neprijatelj cijelog čovječanstva ne uzima zarobljenike, ne pregovara. On uništava cijele gradove za nekoliko sati i nemilosrdan je prema svima. Svakim danom napada sve više i više. Osvaja nove teritorije. U međuvremenu, zbog izdajnika u našim redovima, na to ne obraćamo pažnju. Ne znamo ni to da sada svi imamo jednog neprijatelja. A to je klima. I njezine katastrofalne promjene. Ljudi imaju pravo znati istinu, kako bi se ujedinili i nastupili kao jedinstveni front. Ali kako razumjeti sve ove tokove informacija, često lažnih? Dana 7. svibnja 2022. godine, Međunarodni online forum s prijevodom na 100 jezika. Iznijeti će se samo činjenice, a ti ćeš shvatiti što točno svatko od nas može učiniti upravo sada, kako bismo osigurali vlastitu sigurnost i sigurnost naših obitelji u budućnosti. Pridruži se i podijeli ovaj video.